Kako znati koji vam je ključ za garažu ili stan? Treba li vam pločica za vrata ili pak lokot? Otvorili ste firmu, a ne znate gdje izraditi pečat? Gravirnica Marsa idealno je rješenje za vas. Graviranje je proces koji se sastoji od 3 koraka. Prilikom graviranja prvenstveno je potrebno odabrati dizajn privjeska, pločice ili nekog drugog proizvoda koji želite. Želite li privjesak u obliku kocke, srca ili nekog drugog oblika? To ovisi o vašoj želji. Graviranje koje traje nekoliko sekundi drugi je korak. Postupak je to u kojem se u tvrdu običnu površinu urezuju raznoliki oblici. Treći korak je gotov ugravirani proizvod. Sada napokon znate što sve možete ugravirati. Uz Marsu d.o.o. zaboravite dugotrajno čekanje izrade pečata ili graviranih proizvoda.